Općinski sud u Mostaru potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona protiv policajca Jusufa Penavije, 25 godina iz Čapljine, i Armina Vraće, 29 godina iz Mostara, koji ih tereti za zlostavljanje u obavljanju službe u sticaju sa krivičnim dijelom laka tjelesna povreda. Kako je saopćeno iz tužilaštva HNK, optužnicu se Penava i Vraće terete da su 10. aprila ove godine oko 10 do 11 sati u ulici Franjevačka u Mostaru u vrijeme mjere ograničenog kretanja, odnosno zabrane kretanja od 9 do 5, postupajući kao policijski službenici MUP-a HNK PU Mostar, sustigli oštećenog koji je se kretao ispred njih, koji stanuje na toj adresi. Oni su, kako se navodi u optužnici, prema oštećenom koji im nije pružao nikakav otpor, primijenili silu tako da su mu pojedinačno više puta zadavali udarce nogama i rukama u predjelu glave i trupa, vukli ga za kosu te vrijeđali, psovali majku, pa ga na taj način zastrašivali. Poslije toga su ga priveli u PU Mostar, gdje su mu uručili prekršajni nalog, nakon čega je oštećeni napustio policijsku stanicu, pa se uslijed bolova koje je osjećao uputio na CUM u Mostar, gdje su mu konstatirane lake tjelesne povrede u vidu nagnječenja glave, nagnječenja leđa, nagnječenja prsnog koša, istegnuća vratnog mišića, akutne reakcije na stres i drugo. Nakon potvrđivanja optužnice, Općinski sud u Mostaru je zakazao ročište.